O predsjedničkoj kampanji, o nizu zagrebačkih tema. U Novom danu razgovaramo sa zastupnikom SDP-a u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, Mateom Mišićem. Dobro jutro vam, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i lijep pozdrav gledatelji. Puno je reakcija na situaciju u bolnici Srebrnjak nakon smjene ravnatelja. Evo, sad se događaju još u nastavku druge čudne stvari, a to je da zapravo se mijenja procedura, odnosno upravno vijeće je promijenilo čak 6 članaka statuta, što bi značilo da je ravnatelj, koji ima sad VD-a, pod kontrolom gradskog kontrolnog ureda. Koje sumnje sa vaše strane, evo, oporbenih zastupnika u gradskoj skupštini? Puno je tu nelogičnosti, puno stvari izlazi svakoga dana. Ono što je zanimljivo, evo, jučer smo dobili poziv za novu sjednicu gradske skupštine, iako tekuća još uvijek nije gotova, zapravo samo sa jednom točkom dnevnog reda koju je predložio gradonačelnik, a to su izmjene statuta bolnica kojima je osnivač grad Zagreb. Dakle, očito je da je i smjena doktora Nogala bila nezakonita. Činjenica je da je novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti, koji je stupio na snagu početkom ove godine, dakle punih godinu dana, nisu uskladili statute bolnica sa novim zakonom, pa sada užurbano od petka do ponedjeljka sazivaju sjednicu gradske skupštine, jer, kažem, svjesni činjenice da su doktora Nogala nezakonito smijenili. Upravno vijeće mora po novom zakonu imati 7 članova, a aktualno, koje je i smijenilo doktora Nogala, je imalo 5 članova, od čega su 3 bili predstavnici grada i 2 predstavnici liječnika. Ono što želite reći da nije važeća smjena doktora Nogala? Ja smatram da nije važeća. Ne bi se niti tako užurbano išao sada mijenjati statut. Očito je da su u gradu shvatili da su pogriješili, da nisu čak niti ovu formalnu proceduru ispunili što su morali za ovu smjenu. A što se tiče pozadine, jako puno je toga što se i u medijima može vidjeti, ali ono što je za sada pitanje je prostora koji je u vlasništvu bolnice, zapravo ispred Sljemenske žičare, odnosno na dijelu trase Sljemenske žičare, što i sam doktor Nogalo rekao da je namjera da se napravi tamo zdravstveno lječilište, dok s druge strane sumnja da u gradu imaju druge planove, obzirom da će tamo biti stanica nove Sljemenske žičare i da bi se tamo onda možda mogli graditi hoteli, wellnessi, jer to postaje puno atraktivnija, izgradnjom žičare postaje puno atraktivnija lokacija. Postoji vrlo vrijedan portfelj koji je dodijeljen, dakle, bolnici za buduće projekte sa vrlo visokim iznosom. Postoji pitanje, dakle, zemljišta na kojim upravlja bolnica, kao dvije teme koje se spominju u pozadini ove smjene. Koji je to politički potez, dakle, vezano za nepravilnosti u radu ravnatelja bolnice? Iznijete su u prvi red, dakle, nezakonita zapošljavanja. Postoji jedan niz odgovornosti, ili, dakle, linija odgovornosti, ako je odgovoran ravnatelj, trebali bi biti i članovi upravnog vijeća, odnosno svi oni koji su potpisali to, ali čini se da u ovom slučaju nisu. Je li to, dakle, čovjek koji je gradskim vlastima nepodoban, pa je zato uzmaknuo? Ma, smiješno je kada Milan Bandić nekoga smjenjuje zbog nezakonitog zapošljavanja. Nemojmo zaboraviti da se više postupaka vodi protiv gradonačelnika baš iz tog razloga. Očito je da je došlo u pozadini do nekog sukoba u viziji doktora Nogala i gradonačelnika Bandića. Kao što ste i sami rekli, jako puno je tu i atraktivnih zemljišta, govorim ovih 80.000 kvadrata je najspornijih, ali između ostalog dobivena su i sredstva od Europske unije, što je i doktor Nogalo rekao, za izgradnju bolnice, i očito je da su tu sukobljeni interesi s jedne strane doktora Nogala, s druge strane gradonačelnika Bandića, i svim silama ga je htio smijeniti. Ali ono što je zanimljivo, krimen doktoru Nogalu se stavljaju zapošljavanje iz 2015. godine, koja su očito otkrivena 5 godina kasnije. To je potpuno apsurdno. Potpisano je sve od strane upravnog vijeća. Upravno vijeće nije moglo doći do nijednog zapošljavanja bez konačnog amena, možemo reći, od upravnog vijeća. Tako da ovo su zapravo samo formalni razlozi, a iako čak ni
nisu formalnosti zadovoljene, dakle upravno vijeće nema niti broj članova koji bi trebao imati po novom zakonu, ali vidjet ćemo i u ponedjeljak na sjednici gradske skupštine kada nam gradonačelnik, odnosno predstavnici grada predstave taj novi statut, pa ćemo onda možda dobiti i obrazloženje zbog čega godinu dana nisu mijenjali statuti, nisu se usklađivali sa zakonom, iako je to u tom trenutku trebala biti samo formalnost. Sada vidimo da se hitno saziva sjednica zbog izmjena statuta od petka do ponedjeljka. Cijelu ovu godinu je na neki način u znaku jako puno polemika, odnosno velikog otpora u javnosti i među strukom vezano za zagrebačke projekte i zagrebačkog Manhattana, a provlači se dosta dugo i projekt žičare i ovih popratnih objekata koji će nastati. Vi ste u više navrata prozivali i vezano za veliko kreditno zaduženje za koje se grad zadužuje. Točno je, dakle, na ovoj još uvijek aktualnoj sjednici gradske skupštine 537 milijuna kuna se grad zadužio na sljedećih 15 godina sa rokom počeka od 18 mjeseci. Na taj kredit građani grada Zagreba platit će 112 milijuna kuna kamata i kada dodamo još popratne troškove, to radi se o cijeni, aktualnoj cijeni žičare od 650 milijuna kuna. To su strašne novce za jedan takav projekt, obzirom da je na početku 300 milijuna kuna bilo planirano plus PDV, gotovo se udvostručilo, a i pitanje je je li ovo konačna cijena. Kada se vratimo dvije godine unatrag u proračunu za 2018. godinu, dakle prije nego što je počeo sa realizacijom ovoga projekta, u gradskom proračunu bilo namijenjeno 150 milijuna kuna. Na kraju je gradonačelnik na kraju godine, obzirom da ta sredstva nisu utrošena, jer očito nisu bili ispunjeni uvjeti da bi započela gradnja, gradonačelnik je ta sredstva prenamijenio u druge stavke. 2019. dakle još uvijek tekuće godine, kada je započela izgradnja, ali u proračunu samo 29 milijuna kuna i sada i u izglasanom proračunu za 2020. samo 1 milijun kuna. Dakle, kako počinje izgradnja žičare, tako se sredstva u gradskom proračunu smanjuju, a gradonačelnik je odlučio zadužiti zajedno sa gradskim HDZ-om koji je dao potpunu podršku tome, zadužiti građane za ukupno, odnosno otplatit ćemo ukupno za sada 650 milijuna kuna za izgradnju žičare, dakle na sljedećih 15 godina. To je 50 milijuna kuna godišnje će građani grada Zagreba plaćati izgradnju žičara. Što se događa, odnosno što će se događati u nastavku sa GUP-om? On je sad odgođen, pretpostavljaju mnogi, evo i zbog kampanje. Sigurno je odgođen zbog kampanje. Dakle, vidjeli smo da i preko 30.000 primjedbi građana koje su došle na prijedlog izmjena GUP-a i većina, ono što je vrlo značajno, većina vijeća gradskih četvrti, iako HDZ i stranka Milana Bandića imaju većinu u većini vijeća gradskih četvrti, ali 11 vijeća gradskih četvrti od ukupno 17 je dalo negativno mišljenje, a samo 4 je dalo pozitivno mišljenje o GUP-u. Stručna javnost koja, pa ja mislim, nikada toliko jednoglasno nije se pobunila protiv ovakvih izmjena GUP-a i sada da su išli na silu donositi GUP, obzirom da imaju zajedničku predsjedničku kandidatkinju obje stranke, siguran sam da bi to donijelo štetu. Ali baš to moramo upozoriti, oni nisu odustali od izmjena GUP-a, oni planiraju ove izmjene GUP-a protiv kojih su i stručna i općenito javnost, samo su ju odgodili za drugi mjesec, odnosno za redovnu sjednicu u veljači. Približavaju nam se izbori, raste napetost, ali evo, rastu i neke sumnje oko biračkih odbora, mogućnosti manipulacije glasovima. Kada govorimo o gradu Zagrebu, na koji način će SDP evo, nadzirati birališta? SDP će imati preko 1000 promatrača na biračkim mjestima u gradu Zagrebu, otprilike dva na svakom biračkom mjestu. Ali ono što je ovdje vrlo, vrlo značajno, imamo četiri različita izbora. Izbore za predsjednika Republike, izbore za Hrvatski sabor, za Europski parlament i lokalne izbore. Na troje od četvrtog izbora se birački odbori biraju na način da pola članova biračkog odbora imaju predstavnici vladajuće
većine i oporba ima drugu polovicu, s time da su predsjednici i potpredsjednici nestranački. Jedini izbori na kojima je kompletni birački odbor nestranački, dakle nema mogućnosti direktnog kroz birački odbor kontrole izbornog procesa od strane stranaka koje su sudionici izbora, su predsjednički izbor. Mi smo, SDP dao prijedlog u saborsku proceduru i o tome se raspravljalo, bez obzira što su vladajući odugovlačili da to uđe zapravo rasprava u samu kampanju, kada je to dosta teško provesti jer su birački odbori velikim dijelom već imenovani, ali je zanimljivo da ne žele da se na predsjedničkim izborima birački odbori biraju kao i na svim ostalim izborima u Republici Hrvatskoj. Kako vam se čini kampanja do sada? Evo, mi pratimo i ta prepucavanja, dakle, predsjednice i njezinih izazivača. Prate se ankete. Ankete ukazuju na to da će biti tijesan ulazak bilo kojeg kandidata u drugi krug. Pa, kampanja, ne možemo reći da nam je previše ponudila, jer kandidati, pogotovo sa ove desne strane, više pričaju o prošlosti u odnosu na budućnost. Kada je kandidat SDP-a izašao sa sloganom normalno, moram priznati da mi u početku nije bilo jasno. Ali sama kampanja je zapravo pokazala da je Zoran Milanović jedini normalan izbor u ovom trenutku. Imamo s jedne strane jednog kandidata koji želi biti predsjednik, premijer, ministar unutarnjih poslova, ministar vanjskih poslova, zapravo želi se na jedan autokratski način voditi državu. S druge strane, imamo jednog od dva kandidata HDZ-a koji razgovara o prekopavanjima grobnica u Jasenovcu. Dakle, ne bavi se temama koje su prvo u ovlastima predsjednika Republike, a s druge strane nisu niti teme od kojih će građani živjeti bolje. Ono što je meni kao pravniku posebno sporno u njegovoj kampanji je činjenica da bih htio predlagati ustavne suce. A nemojmo zaboraviti da jedino tko može odlučiti o odgovornosti predsjednika je baš taj ustavni sud. Ukoliko je želi raditi određene promjene koje nisu u duhu onoga kako hrvatska parlamentarna demokracija funkcionira i ono što su ovlasti vlade, mogu je pričekati 10 mjeseci i ići na parlamentarne izbore i to provesti, a ne mijenjati naš izborni sustav nakon 20 godina. I za kraj, predsjednica koja zapravo ide iz gafa u gaf, dakle, vrlo sporne izjave, vrlo sporno društvo u kojem se kreće, s jedne strane sjećamo se njenih rođendanskih proslava sa sada bjeguncem od hrvatskog pravosuđa, Zdravkom Mamićem, s druge strane, kako je otišla kao pjevačica na rođendan gradonačelnika grada Zagreba, protiv kojeg se također vodi veliki broj sudskih postupaka. I zaista ono što moram reći od ovih izglednih kandidata, zaista nužno je i za budućnost Hrvatske da Zoran Milanović, znamo da će biti drugog kruga 5. siječnja, pobjedi na izbor. E sad, plaši li SDP, poznato je da HDZ ima snažnu tu stranačku infrastrukturu, dobru logistiku, dakle, potrošit će se, vidimo, najviše u kampanji, dakle, predsjednica i kandidatkinja. Evo, poslana je poruka sa Kaptola, također, uoči izbora. S druge strane, imamo, dakle, dvoje desnih kandidata, tu se zbijaju redovi. Da li SDP tu ulaže dovoljno truda? Imamo jedno sad rascjepkanu situaciju od centra na lijevo, koje bi trebalo biti, dakle, biračko tijelo Zorana Milanovića. Pa ja vjerujem da će Zoran Milanović okupiti najveći dio od centra prema lijevo, baš zbog onoga što nudi. Poznat je, ima veliko iskustvo i moram reći da do sada vodi i najbolju kampanju. Što se tiče ova dva kandidata, to su zapravo dva kandidata, dva krila HDZ-a. Jedan od njih, dvoje, će vrlo vjerojatno ući u drugi krug, ali siguran sam da u tom drugom krugu neće imati ozbiljne šanse. Pratit ćemo. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu.